Evo i okupljeni su ovdje malo i bliže. Znači, načelnik imati ključ općine. Aha, koji je sve danas ne boga. Vidit ćemo. Hajde, bolje, ja ti pozdrav svima maskama, velikima, srednjima, starim i mladim. Hvala što ste došli. Evo, došlo je vreme da predamo ključ maskama, da predamo vlast maskabalu, da predamo to našem biskupu. Prošle godine imali smo ministra financija, imali smo baku. Dali smo ključ baki jer to bilo sigurnije nego ministra financija. Sad nemamo ministra financija. Pa dobro, još uvijek vjerujemo crkvi i našem biskupu. Biskupe, jer to bude u redu? Bude. A to što se crkva nijedne godine nije umiješala u politiku, pa neće ni ove. Zato neće biti nikakav razgovor, nego lijepo ću reći, pođite na miru, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Pođite na miru. Daj na miru! Da, velika mrtina, velika mrtina. Ali tu je karta s blagom. A je, a bila je, to je. Ali neću vam reći na kojem je otoku blago. Neću je blago. Mala, svi idu unutra sada. Svi. Ma možeš i ti. A neću, ovaj puta neću.